Dobro vam večer, poštovane gledateljice i poštovani gledatelji. Dobrodošli u Zoom Zagreb. 21. veljače obilježava se Međunarodni dan materinskog jezika, a davne 1967. godine, 17. ožujka, potpisana je deklaracija o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika, koja je kamen temeljac moderne hrvatske države. Upravo ćemo večeras govoriti i o danu materinskog jezika, odnosno o hrvatskom jeziku, njegovom stanju danas, pa i predviđanjima što ga čeka u budućnosti. U studiju pozdravljam gospođu Dubravku Brezak-Stamač, profesoricu hrvatskog jezika književnosti. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. I s nama je akademik Josip Bratulić. Dobro večer i vama i dobrodošli u Zoom Zagreb. Dobro večer, pozdrav svima koji nas slušaju. Za početak ćemo pogledati kratak uvodni prilog, pa se vraćamo u studio. 21. veljače obilježava se Dan materinskog jezika, a cilj je njegovo unapređivanje, učenje i razvoj. Materinski je jezik onaj koji dijete stječe u najranijoj dobi bez svjesnog učenja. U svom prvom govoru na hrvatskom jeziku u Hrvatskom saboru, Ivan Kukuljević-Sakcinski objasnio je koliko je upravo materinski jezik važan za identitet naroda. S jezikom materinskim skopčane su sve želje i misli jednog naroda. Jezik vodi milione i milione ljudi k jednoj sverhi. Od stanja našeg jezika i narodnosti zavisi naša budućnost. Ivan Kukuljević-Sakcinski. Ovaj nas dan podsjeća na vrijednost očuvanja vlastitog jezika, njegovih narječja i dijalekata kojima se moramo ponositi i koje moramo njegovati. Kroz povijest smo se borili i izborili za vlastiti jezik, a sada kada imamo slobodu izražavanja na vlastitom jeziku, ponekad se pitamo cijenimo li tu slobodu dovoljno i koristimo li se hrvatskim jezikom na pravi način. Akademiče, možda da krenemo nekako osnovnim pitanjima, to je zašto je jezik važan za jedan narod, pa zašto je hrvatski jezik važan za hrvatski narod? Rekao bih ono što je bilo važno u samim počecima našeg zapisanog jezika. Jezik po starom jeziku znači narod. Ako jezik znači narod, on je bio određen jezikom. To jest, ljudi su se sporazumijevali jezikom. Onaj kojega nisu razumeli, on je bio Njemac. Do dana današnjega svi slavenski narodi Germane zovu Njemcima jer ih nisu razumjeli. Naravno, kasnije je došlo do onog razumijevanja što je bilo važno. Ali očito je to da se jezikom ljudi skupljaju, okupljaju i da je on prva oznaka njegovog osobnog društvenog i plemenskog identiteta. Dakle, jezik je temeljna odrednica svake nacije, to jest svakog naroda. Govorit ćemo naravno o razvoju jezika. Gospođo Brezak-Stamač, vi ste, možemo reći, ekspert kada je riječ o renesansi, pa možemo se dotaknuti tog razdoblja i svega što se događalo s jezikom u to doba. Ja bih se nadovezala na ovo što je rekao profesor Bratulić. On je išao u etimologiju riječi. Dakle, to je pitanje nastanka hrvatskog jezika, onog koji je zapisan još u Bašćanskoj ploči. A bogatstvo različitih dijalekata hrvatskoga jezika upravo će i imati svoj uzvišeni stil u renesansi. I kajkavska književnost, čakavska književnost i to pogotovo ovi pisci poput Petra Hektorovića koji govori jednom specifičnom čakavštinom hvarskoga kraja ili njegov prijatelj Hanibal Lucić koji kada piše takvu umjetničku poeziju ima drugačiji jezik nego Hanibal Lucić, ili ako idemo još malo niže, plovimo prema Dubrovniku, pa tamo nećemo susresti čakavce, nego ćemo susresti štokavce. To je sigurno bogatstvo koje je ponudila hrvatska književnost renesanse, koja još uvijek, ja danas mislim, u školama nije dovoljno čitana, pa čak i tu i tamo kod nekakvog prijevoda, kao što je prijevod Petra Zoranića, nije to dovoljno. Djeca imaju otpor, kažu da je teško, ali zato su tu profesori koji bi morali pomoći kroz takav jezik, pa i da ne razumiju, da barem čuju kako je taj jezik nekoć zvučao. Kada govorimo o povijesti hrvatskog jezika, ona je zaista bogata. Bilo bi lijepo zapravo da odamo hrvatskom jeziku počast na način da se prisjetimo kako se on razvijao. Akademiče, tu nam vidite kako možete pomoći, dati nam uvid što se sve događalo zapravo do današnjeg dana. Dakle, krsni list hrvatskog jezika obično smatramo je Bašćanska ploča. Tamo je
staroslavenski jezik već prešao u hrvatski jezik. Onakav kakav je tada već bio u liturgijskim knjigama. To je 11. na 12. stoljeće. I više ne govorimo as, nego ja. Ali u nekim krajevima i u Istri kad se naglašava da je nešto, da to govorim ja, a ne neko drugi, kaže se jas. Tamo je jezik sastavljen, dakle, u rečenice koje imaju specifičan oblik izražavanja. One se sve dijele u neke sintagme od tri akcenta, kao što se moli Oče naš ili Zdrava Marija. Dakle, jezik je sastavljen po načelima da se može slušati, da se može čuti, da se može zapamtiti. Jer ako je nešto u sintaksi uređeno, onda se može sačuvati. Bašćanska ploča doista je krsni list hrvatskog jezika. Ali danas znajmo i Dan glagoljice, upravo zbog toga što je 22. veljače otisnut, tiskan, dovršen misal po zakonu Rimskog dvora, prva glagoljicom tiskana knjiga, jedna od uzoraka, prekrasnih uzoraka glagoljičkog tiska, koji je očito u maloj sredini nastao, složen, dakle, savršeno, kao što su Gutenbergove knjige. To danas vidimo po tome kako je on i vodoravno i okom je to sastavljen, da je ta dva stupca ne prelaze, ono što se danas kaže, jednu grafičku točku. To je mogao samo neko ko je to savršeno znao slovo nacrtati, izrezati ga, odliti, složiti slovo po slovo, korigirati to, a kad je rađen u Zagrebu prvotisak misala, napravljen je također savršeno, tako da je zapravo priređena i poseban papir u Vevču napravljen, da bi zapravo taj pretisak, preslik izgledao onako kao što je bio onda kad je došao u ruke glagoljašima. Taj, danas malo znamo o tom jer nemamo dokumenata, ali doista sama knjiga, taj misal po zakonu Rimskog dvora iz 1483. doista je kamen temeljac i našeg tiskarstva, našeg jezika i svega onoga što on jest. Znate, ja koji znam slova, tvrdim da je dobro živjeti na zemlji. Tako su učili glagoljska slova. A zbog i vjedi glagoljom, dakle, učeći glagoljska slova, svi koji su učili i pisati i poznavati, već su znali, zapamtili poruku da onaj koji zna slova, koji zna pismo, da može reći da je dobro živjeti na zemlji. To lijepo zvuči. Kada govorimo o danu materinskog jezika, za početak možemo li razjasniti materinski ili materinji, je li sve jedno ili postoji razlika? Postoji razlika. U hrvatskom jeziku, u hrvatskom standardu, riječ je o pridjevu, jednom od pridjeva koji završava na ski. Kao što imate hrvatski, tako imate i materinski. A materinji će koristiti primjerice u srpskom jeziku. To je prva dihotomija, iako mi to razumijemo o čemu je riječ, ali pitanje je gramatike. Dakle, ono što smo utvrdili je da je materinski jezik, iako se moglo čuti ovih dana drugačije. Čuli smo evo dio nekako ove bogate povijesti, kao što smo rekli, sve ono što evo, 1483. pa nadalje. Zašto je važno upravo obilježavati dan materinskog jezika i u Hrvatskoj, ali naravno i u svijetu, radi se o međunarodnom danu, i zašto je važno poznavati povijest jezika i obilježavati ga, zapravo čuvati ga kroz godine? 21. veljače je proglašen Međunarodnim danom materinskog jezika. I ja pretpostavljam, nisam gledala priloge na drugim televizijama, ali čim je međunarodni, vjerujem da ga nastoje evropski narodi, evropski jezici obilježiti. Hrvatski jezik ulazi u područje
rekla bih, geografski malih jezika s obzirom na rasprostranjenost, ali toliko bogatog jezika s tako dugom tradicijom i povijesti, upravo ovo što je govorio akademik Bratulić. Kada ja radim u području hrvatskog jezika, srednjovjekovnu književnost, u gimnaziji se to radi na kraju prvog razreda i djelomično u drugom razredu. Riječ je o djeci koja imaju 14-15 godina. Njihovo znanje i povijesti, pa i jezika, osim osnovnih pojmova iz normativne gramatike, je vrlo krhko. Volim ih naučiti Bašćansku ploču na pamet. I kada radimo taj tekst, osim što im ja objasnim o čemu se radi, dakle morate im ispripovijedati tko piše, tko gradi, kada, to ih jako fascinira. Onda ih fascinira jezik koji slušaju i kad ih pitam na koji vam to jezik zvuči, az, opat, držiha, pisah se, oledine, juže, da zvonimir i tako dalje, onda kažu ruski, češki, slovenski, svašta se može čuti. A onda šok nastupi, sad ćemo to naučiti na pamet. Prvo misle da je to nemoguće. Ja to već testiram 30 godina koliko radim u školi. Znate da je moguće. I znam da je moguće i onda je sljedeće pitanje, dakle svatko dobije svoju priliku da to izgovori. To on ne može izgovoriti kao glumac, ali je zgodno da on te riječi usvoji. Koliko je trebalo vremena? Otprilike pola sata. I jako ih to veseli, ali tih pola sata ide ono 15 po 15 minuta, par dana da im to sjedne. Jako vole crtati slova. Dakle, ja jedan dio posvetim i tom da napišu svoje ime i prezime, da pokušaju barem jedno od tih inicijalnih slova, jer čitanka je otprilike obogaćena, kao što ima profesor ovdje misal, pa jedno ukrasno slovo da se svatko odabere. Uživaju u tom i shvatila sam da se kroz takvu igru ih može dobiti i to im zasigurno ostaje negdje duboko u sjećanju. A kad vi, na primjer, ispričate o glagoljici, jer danas je dan glagoljice i glagoljaštva, jednu teoriju po kojoj kažu da je pismo odraz kulture, civilizacije, življenja. Pa kad nacrtamo, na primjer, slovo az, koje izgleda ovako kao vile, onda ja kažem, rekao, gle, možemo ga prepoloviti, pa ćemo imati s jedne strane istostraničan trokut. Mogu u sredinu upisati krug, pa ću imati krug, dakle imat ću trokut, imat ću krug, a u stvari upisan je križ. Već, dakle, ta tri simbola kršćanstva su ono što obilježava glagoljicu. Ja ću se sad maknuti prema suvremenosti. Mi danas imamo situaciju da djeca jako teško pišu. Mi smo civilizacija koja će sve više i više gubiti ne tu finoću slova, nego i razaznavanje oblika slova s obzirom na to da se sve više piše na računalu. Da je dobro pisati, prepisivati, a ne isključivo pisati na računalu, je svakako vezano i uz ljudsku psihu, jer vi kad pišete, vi pratite svoje misli. Ja pretpostavljam kad su nekoć pisali perom, da su imali vremena, osim toga to su i ukrašavali, misliti to što će napisati. Nije se pisalo puno, jedan mali dio stanovništva je u stvari uopće bio pismen i iz tog razloga je važno obilježavati taj dan. Mi ga obilježavamo, dakle, ovim jučerašnjim događajem, čime smo ušli u međunarodne vode, a završit ćemo s deklaracijom što ste vi pročitali. Njemci se sigurno ponose sa svojom goticom i ja znam dosta profesorica hrvatskog jezika koji imaju i malu školu glagoljice i danas je većinu zarazio, pod znacima navoda zarazio, profesor Damjanović koji je vodio seminar, meni akademik Hercigonja i profesor Bratulić koji nam je medijevalizam i predavao.
Eto, sjajno, kako su vas nahvalili. Kada govorimo o tim osobama koje su važne za pamtiti, pa i kod djece, ali i odrasli ljudi bi trebali nekako osvijestiti tko je to sve doprinio hrvatskom jeziku kakvog znamo i poznajemo i koristimo danas. Koga bismo mogli izdvojiti, odnosno koga bismo sve trebali spomenuti kada je riječ o zaslugama za hrvatski jezik? Golem je, velik je broj onih koji su pisali hrvatskom jeziku, koji su udarili temelje toj zgradi koja se zove hrvatski jezik i doista je neprolazna ta njihova zasluga. Često se kaže ljudi su bili nepismeni. Da, bili su nepismeni. Nisu imali gdje pisati, nisu imali crnila, nisu ovo, nisu ono. Zato su bili drugi ljudi sposobni. Ali su znali slušati, pamtiti. Znali su cijele tekstove na pamet. Znali su cijele epove na pamet. I na grčkom, i na latinskom. Nama su pričali u jednom, pred 20 godina, o jednom fratru koji je bio matematičar, ali koji je znao cijelu Ilijadu na grčkom na pamet. A kamoli ne oni koji su znali cijelog Kačića na pamet. Doista, u kući koju sam ja zalazio od Dalmatinaca, natjecali su ko zna više Kačića, ali bili su nepismeni, ali su znali pamtiti. Tu je zapravo ono što jest. Ono što nam je u glavi, to možemo uvijek koristiti i upotrijebiti. Zato nije bezazleno što su učili cijele tekstove na pamet i znali su točno ga napisati. Biblija se nije smjela pisati prije jednog progonstva Židova, ali kad je to progonstvo nastalo, zapisali su da ne bi nestalo teksta i zato imamo takav tekst. Homer je bio slijep po predaji, ali je sastavio cijeli tekst. To samo znači o tome da je pamćenje doista jedan od tih izvora svakog razgovora s ljudima, svakog poimanja svijeta i svake slike svijeta. Kad je sad spomenuto da i djeca to uče, ne samo da uče. Jedna naša kolegica, davno, davno iz Pule, radila je kao likovna učiteljica u vrtiću i onda su njena djeca kad su došla u Zagreb donijeli male kolačiće, svaki je bio jedno glagoljsko slovo. A u Maloj glagoljskoj akademiji koja ima 26 godina, svake godine učenici 5. i 6. razreda, oko njih 60, dođe i uče cijeli tjedan glagoljicu pisati, modelirati, crtati, predstavljati, učiti na pamet. Tako da zapravo oni budu označeni time. Idu i kroz Alevu glagoljaša, a nakon toga i Istrom cijeli dan, od jutra do mraka sa suhim ručkom, to je sa ručkom koji onda negdje na terenu se pojede, da bi zapravo naš dan bio ovako, da bi bio i dug, koristan, jer ih niko više neće voditi u ta mjesta kao što je Plomin, kao što je Labin, kao što je Žminj ili slično, osim ako nije nekakva potreba, a djeca imaju želju vidjeti gdje je nešto nastajalo. Dakle, te kako su zainteresirani zapravo? Ne možemo reći da interesa nedostaje. Da pače, doista oni rade cijelo to vrijeme, neki crtaju, dakle, neki modeliraju u glini, poslije se to ispeče, neki onda još to ispeku sa bojama, tako da je to zapravo za njih jedan veliki uspjeh, jer su to naučili. Da je glagoljica, upravo glagoljica je danas i dan glagoljice, doista danas u trendu to pokazuju i reklame koje se vode na glagoljici. To jest, da se napiše, dakle, pojedina vina, recimo iz Krka, imaju naziv glagoljice, pa čak i u Istri. Jedan slikar ima izložbu, Trogrlić, i napisao je u tom križu ja glagolja. Glagoljicom. To jest, glagoljica postoje kao neka oznaka identiteta kao što je jezik. Latinski i latinicu imamo sa svima drugima, ali glagoljicu danas imamo samo mi. Da se razumijemo. I latinica je nastala od grčkoga pisma. Čirilica je
samo grčko pismo sa glagoličkim slovima kojih nema u grčkom pismu. Prema tome, svi ti alfabeti ili te azvuke jesu u nekakvom neposrednom srodstvu. A glagoljica ne. Ona je dio čovjeka koji je bio iznimne likovne sposobnosti, gdje je glagoljica zapravo jedna teološka forma i poruka. Ja koji znam slova, pismo, sveto pismo, tvrdim da je dobro živjeti na zemlji. Onda se pita kako ljudi mislite da je on, to jest to slovo, naš pokojer. Slovo znači um, razum, ali isto tako i druga božanska osoba, to jest Isus Krist. Kako ljudi mislite da je on naš mir? Reci slovo tvrdo, a slovo, glagoličko slovo, gore ima krug, dolje ima trokut, punina božanstva, a božanstvo, dakle, živi u trojstvu. To je zapravo ta oznaka koja u nekom smislu odredila put i glagoljaša i našeg poimanja svijeta i svega onoga što zapravo, što smo naslijedili, ali dobro je znati to nasljedstvo, dobro ga je znati i držati se nekih poruka. Apsolutno. Profesorice, spomenuli smo kada smo govorili o razlici između materinskog i materinjeg, pa ste spomenuli kako materinji pripada srpskom jeziku. Nedavno se pojavio u medijima jedan tekst koji kaže kako u strahu od srbizama u hrvatskom jeziku zapravo pribjegavamo nekim riječima koje su pak potpuno možda čini nam se strane hrvatskom jeziku. Koliko zapravo koristimo srbizama? Jeste li vi zagovornica toga da ih trebamo sve ukloniti i zamijeniti odgovarajućim riječima u hrvatskom jeziku i koliko vam se čini da su prisutni zapravo u svakodnevnom govoru? Ja mislim da uzimanje engleskih riječi u hrvatski jezik nije bijeg od srbizama, jer hrvatski jezik, iz ovog što smo do sada govorili, je jezik s bogatom tradicijom, riječnicima, i hrvatski se ne treba bojati srbizama, zato što on ima svoje jezične varijante, od starih kajkavskih rječnika iz baroka pa nadalje do rječnika, suvremenih rječnika. Mislim da je engleski jezik nešto što se kao poplava stručnih termina javlja i kod ostalih naroda koji nisu engleskogovorno područje, dakle i kod Njemaca, i kad tu i tamo okrenem njihovu televiziju, isto se može vidjeti ono s čim se i mi nosimo, ali ne baš lako. Prvo, da ljudi koji rade u medijima, a mislim pritom na novinare koji nisu jezikoslovci i nisu studirali jezik, govore jako brzo i jako ih je teško razumjeti. To ja gledam i na njemačkoj televiziji. O Talijanima neću govoriti jer mi imamo percepciju da oni inače jako brzo parlaju. Drugi problem je fonetika. Jako se slova gutaju. To je nešto što se nalazi isto tako i u stranim medijskim kućama. I ako dobro ne znate strani jezik, vi televiziju ili lokalne radio postaje znatno teže možete pratiti. Dakle, ja nisam zagovornik toga da smo engleske riječi uzimali kao bijeg od srbizama. To je nešto što se prirodno nametnulo, jer jezik se mijenja. Ovaj jezik koji mi danas govorimo nije onaj jezik kojim je Šenoa pisao, primjerice, Zlatarovo zlato. I kada se danas to čita u lektiri, vi možda mene ne biste pitali te riječi, ali djeca koja su rođena prije 14 godina imaju jako puno nepoznatih riječi. Riječi koje mi koristimo, ali oni jednostavno ne znaju što te riječi znače. A da li vam napamet nešto tako sada, evo, razmišljam kada govorite? Da, evo na primjer, kod Vladimira Nazora imate i cvrči, cvrči, cvrčak, pa imate riječ hrid. I pitaju me što znači riječ hrid. A u geografiji imate hridi, stijene, školji, otoci. To samo govori o tom da se danas kvalitetno čita malo. Profesor Pavličić je lijepo rekao, nikad se nije čitalo više nego što se čita danas. Ali ja mislim da on nije mislio na knjigu, nego je on mislio na internetske portale. Jer svaki trenutak koji ćete vi provesti u čekaonici dok čekate da vas doktor prozove ili na tramvajskoj postaji,
Većina ljudi poseže za svojim telefonima i čita vijesti. Vijesti imaju vrlo obskuran jezik, to je svakodnevan rječnik kojim vi nećete bogatiti svoj vokabular. Dakle, ista je situacija kao kad učite strani jezik. Ako nakon što naučite osnovnu gramatiku ne čitate novine, odnosno ako ne čitate knjige, vaš će vokabular ostati vrlo skučen. Akademiče, govorili smo o tom razvoju povijesti hrvatskog jezika. Koliko je on važan zapravo za izgradnju hrvatskog identiteta? On je izgradio naš hrvatski identitet i danas nije sporno da smo Hrvati i još jedno da smo Hrvati i kao Čakavci i kao Štokavci i kao Kajkavci. U jednom trenutku doista smo se preko pojma ilirski prošli preko mosta kao Slavonci, kao Dalmatinci, kao Hrvati i došli smo u našu zemlju, domovinu, zavičaj koji je Hrvatska. Ali nismo izostavili, nismo zaboravili, nismo nam zametnuli one jezike kojim govorimo u obitelji. I to je Kajkavci, Kajkavski, ne svi jednako, Čakavci, Čakavci, ne svi jednako, a bog me ni Štokavci ne govore svi jednako, ima i Ekavaca, Štokavaca, ima i Ijekavaca, Štokavaca, imate različitih tih, dakle, tih lokalnih govora, ali sve nas okuplja jedan jezik koji se uči u školi i koji nam je zapravo zajednički jezik koji mi svi imamo, razumijemo, prihvaćamo i u kojima jesmo zapravo braća u jeziku. Braća u jeziku jesmo jer se lako razumijemo. Znate, ima, uvijek ima oni koji su nekako, koji znaju izmisliti, pa onda ima ljudi koji ne govore jezikom, nego što bi u Dalmaciji rekli na mote. Pa kao, kao jedna priča, dakle, dolaze turisti po Splitu i vide jednog čovjeka koji nosi škartoc i nešto u škartocu. U papirnoj toj vreći. I pitaju ga, gospodine, jel vi znate gdje je Dioklecijanova palača? A on kaže, uzmite ovo. Taj njegov škartos, uzeli su škartos, on je rekao, a Boga ti ne znam. Dakle, bez ovoga, bez tih moti, dakle, bez tog govora rukama, on nije mogao reći ništa. Često puta se i mi sporazumijevamo na takav način, ne više mobitelom, ali s osmijehom, razgovorom, namigivanjem, ovo, ono, tako da je jezik puno, puno složeniji organizam da bismo se sporazumjeli. Ali ono što čujemo, neposredno prihvaćamo. Dakle, blago onome koji čuje ispravno i koji čuje uvijek dobar jezik. Treba znati i slušati, osim da. I govoriti. Dotaknuli smo se zapravo mladih, djece. Vi se sasvim sigurno susrećete s njihovim govornim jezikom, koji se zapravo itekako mijenja, baš kao i sve, tako se i on mijenja, pogotovo kada govorimo o djeci od 13-14 godina, recimo. Koliko se taj govorni jezik mijenja i koliko je djeci neobično, evo vi ste spomenuli nekoliko primjera, zapravo jezik kojim govore u školi, kojim bi trebali govoriti u školi i jezik kojim govore kad zazvoni oni pa su na odmoru, recimo, i razgovaraju s prijateljima? Ovaj jezik, kako oni razgovaraju s prijateljima, nisam ga, iskreno rečeno, slušala, jer odmor je trenutak kad oni iz škole, veliki odmor, mi imamo 40 minuta. Jedni od drugih odmarate. Tako da, da, jedni od drugih odmaramo. Problem je sužavanje rečenice na najosnovnije, ja bih rekla, jednostavne rečenice. Evo dva primjera. Kada se provjerava znanje, a razredi su vrlo veliki, po 30, 32 učenika, iako bi 25 bio standard, ja imam 5 razreda. U tih 5 razreda, ako stavite da je 30 učenika i više ih je, ja imam između 160 i 165 đaka. To nije lako u 4 sata u tjednu prolaziti gradivo koje se traži, gradivo koje se traži na maturi. Očekuje se da to učenik apsolvira.
I vi ga morate provjeriti. Ta provjera ako ide usmeno, a poželjno je djecu slušati, jako dugo traje. I odgovori su vam isključivo u natuknicama. Znači, na jedno banalno pitanje, ja ću sad reći, navedi od kada do kada traje hrvatski narodni preporod, onda se odgovara 1813. Maksimilijan Vrhovec, poziv na sve duhovne pastire svoje biskupije. Do 1860. Bahov apsolutizam. Ja kažem, možeš li sada to povezati u rečenice? E tu nastupa problem. Oni tako odgovaraju i u testu. Dakle, postoji nešto što se zove memorija, ali jezik je povezivanje misli, jezik je mišljenje. I vrlo je važno razvijati taj proces logičkog mišljenja koji se može isključivo preko jezika. Možda je taj manjak jezika ili stanovita jezična blokada u školi u kojoj ja radim malo izraženija, jer je riječ o prirodoslovno-matematičkoj 15. gimnaziji u kojoj su djeca upisana s 5.0. Oni prolaze prijemni ispit, ali oni su isključivo matematičari i fizičari i oni procvjetaju kad radimo jezik. Kad radimo jezik, onda ja mogu iz gramatike stavljati neviđene zadatke koji su na državnim natjecanjima, koji će jedan dio razreda vrlo dobro i vrlo brzo akceptirati i rješavati. Ali ova verbalna strana, koja vjerojatno djeci koja su upisala opću jezičnu gimnaziju ide lakše, e, kod njih je to nešto teže. Zanimljivo je ovo kako ste u natuknicama povezivali. Ja sam se nasmijala jer čini se kao da pamte na pamet pa imaju nekakve otprilike par riječi koje je teško formulirati. Ja mislim da vam je to vezano uz kulturu komuniciranja preko društvenih mreža. Tako. I zato ja nekad kažem u šali, kad ja otvorim, a neću otvoriti Instagram, onda ćete vi meni ovako odgovarati. Bit će najjednostavnije. Vi ćete biti doma, ja ću biti doma i vi ćete meni u natuknicama to sve skupa reći. Dotaknuli smo se, akademiće, malo prije srbizama. Zanima me, potpisana je u Sarajevu, sigurno sam da znate, deklaracija o zajedničkom jeziku koja navodi da narodi u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Hrvatskoj i Crnoj Gori govore jednim jezikom policentričnog tipa, samo je riječ o različitim varijantama. Mediji su prenosili kako je i svjetski lingvist Noam Chomsky također to potpisao. Što vi mislite o takvoj deklaraciji, odnosno o toj teoriji? Tako bi se moglo reći i o njemačkom, i o engleskom, i o poljskom, slovenskom i tako dalje. Dakle, zašto bi hrvatski jezik, ili kako ga oni hoće nazvati, bio drugačiji? Ali svaki narod ima svoj jezik. Svaka ptica pjeva svojim jezikom. Svi se razumiju u tom jeziku. Jezikom koji su jedanput zvali hrvatski ili srpski ili srpsko-hrvatski ne piše nitko, a oni mogu reći da ga se razumije. Neke stvari da, neke stvari ne. Ali, znate, ima sustava u mentalnom sklopovima koji jesu odgojene u jednom duhu i oni ne mogu preći zapravo granicu svoga odgoja i svoje prošlosti. I mi bismo mogli reći da ćemo govoriti jezikom Ivana Mažuranića. Gotovo je to. Ali isto tako sve što je on napisao jest blago našeg jezika. To je po prilici kao kad su jedan pod mene pitali šta ja mislim, čije je Ivo Andrić pisac. Htjeli su zapravo jedan odgovor da bi me nekako optužili. Ja sam rekao svakog čovjeka koji je taj tekst pročitao. Kad pročitamo neki tekst, mi postajemo zapravo bogati za taj tekst. Taj tekst je naš. On je ostao u knjizi, ali u našoj svijesti je on ostao prisutan, ostavio je traga. Hrvatski jezik je ostavio traga svima nama i ne treba ni širiti, ni čuvati ni granice, niti sustavlje. On se razvija, ali se neće razvijati po državnim i drugim sustavima, kao što se je nabio po Novosadskom sporazumu koje je trebalo potpisati. On se razvija prirodno. A prirodno se razvija, što je nama profesor Jonke govorio, kod dobrih pisaca. Dakle, čitajte dobre hrvatske pise. Mi vrlo lako vidimo koji su dobri hrvatski pisci.
oni žive u svom jeziku. Živjeti u jeziku znači živjeti u problemima svoga naroda, od duhovnog sustava, od slike svijeta i sl. Kad govorimo, otvaramo svoju sliku svijeta. Ona je uvijek različita od nekoga drugoga kao osobe, ali isto tako i narod ima neke predodžbe kakve jest. To se često puta zaboravlja. Recimo, oni koji se bave slikarstvom utvrdili su nakon puno vremena da je hrvatsko slikarstvo, osobito 19. i 20. stoljeća, puno pejzaža. Više nego neko drugo slikarstvo. Kad mi pjevamo Lijepa naša domovina, imamo svijest o tome. Neki drugi imaju drugačije tekstove. Ali očito naša slika svijeta je dio naše slike jezika koji nosimo sa sobom. Profesorice, rekli ste i sami, vi radite u prirodoslovno-matematičkoj gimnaziji. Mogu se čuti često primjedbe, bez obzira što ta djeca jasno nekako su sami odredili smjer u kojem će vjerojatno nastaviti svoje školovanje, ali može se čuti kako imamo općenito premalo sati hrvatskog jezika i u osnovnim i srednjim školama, a onda na fakultetu se to zapravo smanjuje. Neki fakulteti ga više uopće nemaju u takvom obliku. Slažete li se i mislite li da bismo zapravo trebali napraviti nekakav standard svejedno, bez obzira na to za što se netko odluči, jer ipak govorimo o materinskom jeziku? S ovom kurikulnom reformom koja će nastupiti, moglo se nešto promijeniti. I nije se promijenilo ništa. I sve ovo što ću ja sad govoriti je u stvari već pluskvamperfekt. Da biste vi kroz 4 sata mogli sustavno s djecom raditi i na njihovom pisanom izražavanju i na njihovom kreativnom izražavanju i na ovo čemu smo mi sada govorili, čisto nekakvim tehničkim činjenicama, povijesnim činjenicama, za to treba vremena. Njima treba vremena da bi oni to usvojili, jer se ne može očekivati da s njima radite kao sa studentima. Pa i kolege koji su na fakultetu kažu da je danas sa studentima puno teže raditi, puno su tanjega znanja nego što su to bile generacije koje su prije studirale na Filozofskom fakultetu. 4 sata su malo. Sve ovo što se sada radi novom reformom je u stvari prebacivanje hoće li biti lektira ova ili hoće li biti lektira ona, ali ćemo ih u svakom slučaju smanjiti. Onda se na noge jasno dignu društvo književnika, društvo pisaca. Takva je jedna tribina društva pisaca bila u knjižici Bogdano Grizović. Pa onda gospođa ministar Divjak kaže da je krivo interpretirano, da u stvari sve ostaje. Mislim da uopće do toga nije niti smjelo doći, jer ona lektira na kojoj su odgajani naši roditelji, naše bake, a pripada klasicima, svakako mora ostati. Pitanje lektire nije pitanje, kao neću reći tko, ali je, vi ćete pretpostaviti o komu je riječ. Dotična je gospođa rekla, moje dijete kaže da sve što se čita kod hrvatskih pisaca i općenito u lektiri, da se svi ubijaju i da svi završavaju nesretno i da te lektire ne mogu odgajati djecu. Lektira nije utilitarni program kako ćete vi dijete odgajati. Ona je ono što smo mi govorili, ona prvenstveno širi njegov vokabular, a i daje sliku različitih svjetonazora, različitih razmišljanja, jer knjige i nude jedan drugi svijet od ovoga koji je stvaran. Knjiga nije realni svijet, knjiga je na koncu konca umjetničko djelo. Tako da prilika da dobijemo više sati, da možda maknemo veliki broj činjenica, jer kad radite barok, to je toliko puno pisaca i oni su u takvom obimu jednako i Ignja Đurđević i Ivan Gundulić, da se nekad ja osjećam kao da sam u seminaru na fakultetu,
što djeci nije lako bilo pratiti. Ova jezična kompetencija, a to je pisanje seminara, malih referata, to nismo dobili da s djecom tako nešto možemo raditi. Jer sav ovaj kreativni dio, a to su naticanje iz hrvatskog jezika, lidrano, to je nešto što se radi van nastave s djecom koja zato pokazuju interes. I za kraj bih rekla da to možda jedan dio slušatelja ne zna. Kada se odlazi na državnu maturu i kada se moji đaci koji će sad biti maturanti, a upisivaće 90% ih ide na fer, jedan dio na medicinu i strojarstvo, oni hrvatski moraju samo položiti. Dakle, vi možete i dva imati iz hrvatskoga, jer se vama hrvatski jezik neće bodovati. Žalosno je da ako se već neće tražiti i smatraju da taj jezik ne treba liječnicima, ne treba, sigurno da im ne treba kroz povijesne činjenice i kulturu, to su oni prošli kroz gimnaziju, ali ovu suvislu jezičnu stranu mislim da je to svakako trebalo ostaviti, to jest dati mogućnost da se hrvatski jezik ulazi zajedno s matematikom, fizikom i tako dalje kao jedan od onih predmeta koji će se bodovati. Ja bih rekla za kraj, Steve Jobs, kojega uzimaju kao kreatora ove četvrte industrije tehnološke revolucije, je bez obzira na svoje umijeće, koje je umijeće matematičara sigurno bilo izvanredno, sam išao na predavanja slušati srednjovjekovnu kaligrafiju. I ta srednjovjekovna kaligrafija je urodila da mi danas na internetu imamo tako bogati fond različitih slova koje odabiremo. To je bila njegova kreativnost. Dakle, on je kao znanstvenik osjećao da je zakinut za onu estetsku stranu. Ako ćemo stvarati isključivo znanstvenike koji će samo rješavati probleme, dobit ćemo robote. A iz povijesti znamo da su i Ruđer Bošković, i Leonardo da Vinci, i Michelangelo, svi su bili umjetnici u pravom smislu riječi i znanstvenici i umjetnici. I književnici. Prije nego što nastavimo, time samo bi se vratila na početak vašeg ovog krasnog izlaganja, kad ste rekli, objasnimo našim gledateljima, ne kurikularna reforma, nego? Kurikulna reforma. Tako, možete li nam objasniti zašto? To je nešto što vrlo često čujemo u javnosti, čini mi se da nitko nije razjasnio, odnosno uporno ponavljamo kurikularna. Ovaj je termin, dakle, i kao pridjev, kurikulni, i kao imenica kurikul ušao iz latinskog jezika. I kao takav, mi smo onda na taj latinski stavljali još i tipične naše sufikse, pa imamo kurikularni i kurikularna. Termin je u startu, i to je propušteno, trebalo prevesti na hrvatski jezik. Postojalo je od akademika Katičića, Vijeće za normu je predlagalo prije 10 godina riječ uputnik, nije prošla. Tražili su i nudili su još jednu mogućnost. Otprilike je ona glasila, složenica je bila, za svaki predmet pojedinačno, jer kurikul podrazumijeva kurikul hrvatskog jezika, kurikul matematike. U stvari, to je popis onih nastavnih tema koje bi profesor trebao proći sa đacima da bi oni bili spremni za maturu. Dakle, ako smo uzeli to iz anglosaksonskoga, a riječ smo i povukli, dakle, ne iz latinskog, nego preko engleskog, ali za engleski je to meni logično, jer engleski veliki broj riječi ima iz latinskog jezika, onda treba ostati kurikulna reforma u hrvatskom jeziku i kurikul, a propustili smo to. Zašto smo propustili?
jer su ti materijali sada već tiskani u službenim novinama, dakle u narodnim novinama, u službenim glasnicima i to tako ostaje. Zašto to tako ostaje? Zato što vrlo često pedagozi, a to su kolege koji su studirali pedagogiju, ali nisu studirali jezik, pa i kolege koji su matematičari i fizičari i kolege u ministarstvu nisu pitali jezikoslovce. Problem hrvatski je vrlo čest da vi ne pitate eksperte koji se u to razumiju, nego sami dolazite do nekakvih zaključaka i onda stvarate ovakav prostor gdje će jedan portal navesti kurikularna, a drugi kurikulna. Biste li se akademiče složili da nekako Hrvati zaista imaju taj problem, ne vole da ih se kritizira, pogotovo kada je riječ o jeziku, nemoj me ispravljati, nije to važno tako. Ne pitamo stručnjake za savjet, nego se nekako povodimo vlastitim, možemo reći, neznanjem zapravo u mnogim situacijama, pa dolazi do ovakve, pa i konfuzije, potpuno pogrešnih upotreba termina i to će se sad tako zadržati, tko zna koliko dugo. Sad smo čuli pojašnjenje, ali vjerujem da ga tako skoro u medijima više nećemo čuti. Ovako, gledajte, za vrijeme Banovine bio je jedan propis da se u Zagrebu, ni u drugim hrvatskim gradovima, ne smije ništa napisati kao oglas, odnosno kao na radnji ovo ono, ako nije na hrvatskom jeziku. I to se moralo slušati, jer onaj koji je išao inspektor, on je to odmah kažnjavao i slično. Dakle, hrvatski jezik treba biti u Zagrebu. Prođete Ilicom, nema više hrvatskog jezika. Ali nije problem samo da ga nema na tim tablama, nema ga u svijesti. Svaka knjiga koja je trebala biti tiskana, imala je recenzenta i lektora. Najprije su otpustili lektore, a recenzente nisu mogli. Recenzenta moraju zadržati, pa makar on čito ili ne čito, glavno da je naveden. A lektorska služba je vrlo, vrlo jaka, jer pogreške koje se uvuku u jezik često puta ostaju trajno i nisu prepoznate kao pogreška. U tom smislu govoriti lijepim hrvatskom jeziku je dužnost svakog čovjeka. Time on zapravo izražava svoju osobu, ne neku tuđu, nego svoju. A imati svoj jezik znači biti svoj. Što bi značilo pravilno ili ispravno govoriti svojim jezikom, odnosno hrvatskim jezikom u ovom slučaju? Onako kao što su Hrvati govorili, kako su doveli taj jezik do sada i kako ga najbolje oblikuju stvaratelji u jeziku, to je književnici, pjesnici i prozaisti. Tu se možemo zapravo nadovezati na ovu priču o lektirama i čitanju pa hrvatskih autora pogotovo. Zašto je važna ta hrvatska pisana kultura, pogotovo mladima u nekakvom tijekom školovanja, ali naravno i nama odraslima? I najteži tekst se lako, ne lako, objasni se kad se zna kako i kome i na koji način i kako je to izazovno. Kako je izazovno za nekoga koji na jedan put u jednoj riječi, u svome imenu, u svome prezimenu, pronalazi, otkriva neke činjenice koje čovjek nije znao. Koliko puta me pitaju šta znači moje prezime? Zašto? Plemići su znali zašto i kako je nastalo njihovo prezime od koga. Ali običan svijet ne. A često puta je i to važno, naprosto da bih se prepoznao kao nekako biće koje ima neke korijene u prošlosti. Onaj koji nema korijene, njega je lako iskorijeniti, a to ne bi bilo dobro. Moramo se dotaknuti i medija. Mediji često zapravo danas pogotovo nameću nekakve svoje standarde. Pa kada je riječ i o naglascima i raznim izgovorima, raznim terminima koje koristimo, pogotovo to televizije naravno prednjači. Što vam se čini kakav jezik slušamo na televiziji, odnosno pa i u nekakvom hrvatskom javnom prostoru? Ja sam jučer krenula bih od toga. Nije lijepo u jeziku govoriti ja, ali bih samo htjela pojasniti. U knjižici Bogdana Grizović sam spremala, moderno je reći panel, okrugli stol, kako god hoćete, jednu raspravu hrvatski jezik u medijima. Odazvali su se dr. Jozić, ravnatelj Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, koji je imao segment iz perspektive sebe kao standardologa, govoriti o najčešćim pogreškama koje mediji, baš mediji, čine. I on se uvelike
oslonio na ovo što ste, s čim ste vi danas počeli emisiju, a to su ove riječi poput crowdfunding, outsourcing, kuća kćeri, dakle prijevodi, prijevodi kalkovi ili uopće da riječi nisu prevedene. Ili naranča sok, Pula Film Festival. Mediji su točno, mediji su znači ti, vi kreirate, vi odgajate i vi taj jezik prenosite. Profesorica Varošanec Škarić, koja dolazi iz katedre za fonetiku, a ona se baš bavi fonetikom, odnosno lijepim govorom i retorikom, ona je, ako ja to sad tako mogu kratko reći, rekla otprilike ovako: ja sam sretna kada otvorim radio i televiziju i čujem svoj hrvatski jezik, koji sigurno nije onakav kakav je bio prije, ali je hrvatski jezik. Novinari imaju tu moć i tu mogućnost da danas već češće govore, pa i mi u studiju govorimo vrlo ležerno, a kada otvorite radio stanice gdje imate mlade ljude koji imaju taj direktni kontakt sa svojom publikom, to sad više nisu niti voditelji, to nisu jezikoslovci, to nisu speakeri, to su DJ-i. Oni zasigurno imaju jedan potpuno neobavezan, neutralan jezik. Gostovao je i vaš kolega, glumac, Marinko Leš, koji je jedno vrijeme radio kao speaker na Hrvatskoj radioteleviziji i kao speaker je i maknut s obrazloženjem da speakeri Hrvatskoj radioteleviziji ne trebaju. I danas, jučer smo mogli čuti, jedan tako veliki servis kao što je javna Hrvatska radiotelevizija ima svega 3 fonetičara. Tko traži i da li uopće itko od novinara, jer voditelji su danas novinari, oni nisu kao nekoć, ne dolaze s filozofskog fakulteta, znači jezik im nije struka, na njima ostaje da li će oni pokucati lektorima i pitati ih za savjet. Bila je i vaša urednica, gospođa Mirela Matković, ona se osvrnula na hrvatski jezik u reklamama i pokazalo se da su reklame od nekakvih 30 do 40 sekundi silno važne, jer ovo što je govorio i profesor, tako lako ulaze, čuju se u svijest ljudi. Nevolja je da oni koji te reklame plaćaju, dakle klijenti, mogu biti nezadovoljni snimljenom reklamom i inzistiraju od voditelja da ju pročita točno tako kako je on zamislio da će izgledati. Znači, on ju plaća i vi tu imate jako malo mogućnosti da to izgovorite u hrvatskom standardnom jeziku. Važnost je, silno je velika važnost medija, pa i ova emisija koju ste vi posvetili, da mi danas ne razgovaramo o politici, iako neki kažu da je jezik politika, nego baš razgovaramo o kulturi i povijesti, je već veliki pomak. Mi ćemo to svakako nastaviti raditi i dalje. Akademiče, govorimo li dovoljno o ljepotama hrvatskog jezika i što biste vi osobno rekli, što je vama možda najveća ljepota našeg jezika? Sve što je izrečeno u hrvatskom lijepom jeziku je lijepo. Od Bašćanske ploče dalje, zato smo na tome inzistirali. Ali svako stvaralaštvo u jeziku je stvaralaštvo, kao što je Bog od gliba zemaljskog stvorio osobu, čovjeka sa dušom i tijelom. Dakle, od materijala koji je neutralan, koji ne znači ništa u rječniku ili malo znači u rječniku, najedanput u ustima pristojnog, pametnog, razumnog čovjeka koji govori, koji piše, najedanput postaje djelo. Dakle, tu počinje taj problem i upravo mi je žao za sve one koji nisu čitali naše pisce. A imamo ih velikih. Imamo, dakle, pisaca koji su ravni svjetskim pisama. Ali ću samo jedno ime. Evo, Vesna Parun. U svakoj književnosti ono što je ona napisala bilo bi visoko, visoko
postavljeno. Nikola Šop isto tako. Dakle, doista su veliki pisci. Ali ako ih najprije đaci, a nakon toga drugi ne budu čitali, onda je to ono zakopano blago koje ne koristi ni općoj kulturi, ni našem zajedništvu, ni slično. Zato sam često puta djeci govorio, pozdravljate jedan drugoga. Ako pozdravite i nekoga koga ne poznate, jer oglasili ste se jezikom, možda će taj dan biti sretan. Kad je već tako, reći ću o jednom čovjeku koga smo neki dan sahranili, Ivica Antočić, slikar, grafičar, ilustrator dječjih knjiga, ovo ono. Svaki susret s njim u bilo kojem vremenu, u bilo gdje na kojem mjestu donosio je radost, jer je on uvijek nosio radost. Ako ništa drugo, sa osmijehom, sa ovim, izvuko je iz džepa čokoladicu, nosi doma djeci i tako dalje, ili svoj kukuruzni kruh iz Komareva, odanle je bio, nosi uzmi, pojedi ili nosi doma pa podijeli sa drugima. Dakle, jezik je ono što se zove kruh naš svagdanji duhovni. Ja onome koji zaboravlja da se jezikom sporazumijevamo i da se dotičemo i da zapravo zajedno s njima otkrivamo neke svjetove zatvorene i slično. Zato mi je žao da djeca čim sjednu, odmah uzmu svoju pločicu pa surfaju. Ništa tamo neće daći. Dobit će informaciju koja za njih ne znači ništa. Često puta i na ispitima jedan došao pa kaže, profesor, neću ja vama govoriti biografiju nekakvog pisa. A ja sam rekao, ja vas to nisam ni pitao, ali pitat ću vas šta ste od toga pisa pročitali. Jeste šta pročitali? Pa ne bih ja to čitao. Onda nemam šta razgovarati na ispitu. Tu počinje problem. Oni bi uvijek htjeli, dakle, oni koji ne znaju, uvijek bi htjeli nešto drugo što ni oni ne znaju. Znati jezik znači znati savršeno puno o svome narodu, o sebi i o drugima koji žive s nama. Nigdje toliko spoznaja kao u jeziku. Od oblika do sintakse, do svega onoga što jezik za sobom nosi. S jezikom se sporazumijemo. S njima nismo kamen, ni drvo, ni ptica, nego ljudi. Što bismo onda mogli za kraj poručiti našim gledateljima? Čitajte, pišite na hrvatskom jeziku, čitajte hrvatske autore. Da. Svakako, i razgovarajte. Svakako treba razgovarati, treba čitati. A pored vas, medija, kazalište je isto jedan važan segment, a riječ je o prijevodima. Titlovi filmova. Isto nije sve jedno tko prevodi. Ja ću evo za kraj staviti jedan primjer. Dosta je popularan u zadnje vrijeme, a to su britanske serije koje rado stavljaju vrlo sladunjave i lijepe romane Jane Austen. To je jako lijep jezik, jedan kultiviran engleski jezik visokog građanskog društva. I par puta je Hrvatska radiotelevizija prikazivala te filmove i evo ja predlažem da slušatelji, odnosno gledatelji, pogledaju tko to prevodi. Potpisuje ih gospođa koja se zove Lara Helbling Matković. Ona je inače predsjednica Međunarodne asocijacije prevoditelja, znači ona iz Hrvatske vodi cijelu Europu. Nije studirala hrvatski jezik, studirala je engleski i njemački jezik, ali kada prevodi taj engleski jezik, ne prevodi ga u standard, prevodi ga u hrvatskom standardu, ali nastoji da taj jezik bude pomalo arhaičan u odabranim riječima, da ne budu obične riječi i pokazuje se to bogatstvo. Isti taj slučaj je i ove godine s nagrađenom predstavom Richard III. Andy Jelčić. Mi imamo puno prijevoda Richarda, puno, 4-5 prijevoda. U zadnje vrijeme, pored Mate Marasa koji je preveo, tražili su od jednog mlađeg autora Endija Jelčića i to je prekrasan prijevod, isto pomalo arhaiziran. Dakle,
Čitati definitivno, razgovarati doma s vlastitom djecom, pa da to bude i obična informacija, ali to je jezik, jer komunikacija je silno važna. Čuvajmo i pazimo naš hrvatski jezik. Hvala vam lijepa što ste došli govoriti o ovoj temi. Hvala vama, poštovane gledateljice i gledatelji. Vidimo se sljedeći tjedan u 21 sat i 30 minuta. Do tada, doviđenja. We'll be right back.